Možda svjetlo malo, hvala. Iduća stvar, mi sa našim repertoarom nastavimo pokriti razne manjine i te privilegirane, diskriminirane. Jedni od takvih su i ovi u kojima ćemo sad pjevati. Naime, riječ je o ruskoj pjesmi. Oni nisu u Europskoj uniji. Ne znamo šta će, kad će i da li će. Ali eto, mi imamo tu pjesmu na ruskome. I za našu kolegicu imamo jednu članicu koja je sad u Moskvi. Tako da smo ona skroz multi. Katjuša.